U posljednja 24 sata u Hrvatskoj je zabilježeno 785 novih slučajeva zaraze koronavirusom, preminulo 40 osoba. Liječnici obiteljske medicine moraju zvati sve starije od 65 godina koji se još nisu cijepili. Ako se ne jave, kucat će im na vrata. Donosimo što o tome kažu liječnici, ali i naši sugrađani. Dubrovčanin na bingu osvojio 2 milijuna i 200 tisuća kuna. Poštovani gledatelji, dobar dan, pratite vijesti. U posljednja 24 sata u Hrvatskoj je zabilježeno 785 novih slučajeva zaraze koronavirusom, te je broj aktivnih slučajeva danas ukupno 20.562. Među njima su 1.543 pacijenta na bolničkom liječenju, od toga je na respiratoru 185 pacijenata, preminulo je 40 osoba. U Dubrovačko-neretvanskoj županiji u posljednja 24 sata zabilježena su 34 nova slučaja zaraze COVID-19. Riječ je o 14 osoba iz Metkovića, 9 iz Dubrovnika, 5 iz Ploča, 4 iz Opuzena i po jednoj osobi iz Slivnog i Stona. Preminula je jedna ženska osoba iz Dubrovnika rođena 1960. godine. Izliječeno je 115 osoba. U protekla 24 sata obrađeno je 155 uzoraka. U Dubrovačkoj bolnici hospitalizirano je 46 osoba pozitivnih na koronavirus, a 6 pacijenata zahtjeva intenzivnu skrb te su na respiratoru. U samoizolaciji 1516 osoba, u protekla 24 sata nije zabilježeno niti jedno kršenje mjere samoizolacije. Nakon kratke bolesti u 61. godini života preminula je Adrijana Tomašić, dugogodišnja urednica na Radio Dubrovniku. Tužna vijest prostrujila je gradom. Rano jutro su u Općoj bolnici Dubrovnik napustila nas je dugogodišnja urednica informativnog programa i glavna urednica Radio Dubrovnika Adrijana Tomašić. Kolege iz Radio Dubrovnika oprostili su se od Adrijane riječima. Zauvijek nas je u 61. godini života napustila naša dugogodišnja kolegica, novinarka, urednica i nadasve draga prijateljica Adrijana Tomašić. Rođena je u Dubrovniku 1960. godine, završila je Višu grafičku školu pri Sveučilištu u Zagrebu, a potom studij komunikologije Sveučilišta u Dubrovniku. Svoj radijski put na Hrvatskom radiju Radio Dubrovniku započela je 1991. godine, radeći najprije kao spikerica, potom novinarka i urednica. Od 1995. godine bila je urednica redakcije informativnog programa. Od početka emitiranja emisije prvog programa Hrvatskog radija Tisuću bisera 1999. godine uređuje i vodi njeno dubrovačko izdanje. Od 2013. do 2018. godine bila je glavna urednica Radio Dubrovnika. Uredila je i monografiju u povodu 70. obljetnice osnutka Radio Dubrovnika pod nazivom Radio Dubrovnik 70 godina, dokument jednog vremena, grada i radija. Za uređivanje i vođenje emisija namijenjenih braniteljima u vrijeme Domovinskog rata nagrađena je priznanjem ratnog zapovjedništva Dubrovnika i Južnog bojišta. Prinos naše kolegice Adrijane Tomašić Radio Dubrovniku i Hrvatskom radiju nemjerljiv je, a njen glas i novinarska osobnost zauvijek će ostati upamćeni u sjećanjima naših slušatelja i srcima nas, njenih kolega s radija koji je nikada nećemo zaboraviti. Obitelji drage kolegice izražavamo najiskreniju sućut. Stožer civilne zaštite Dubrovačko-neretvanske županije upućuje poziv za cijepljenje protiv koronavirusa koje će se održati u srijedu 3. studenog te u četvrtak 4. studenog u razdoblju od 8 do 12 sati. Javno cijepljenje će se i ovog puta održati u Studentskom domu Dubrovnik na adresi Marka Marojice 2. U srijedu 3. studenog će biti cijepljenje svih zainteresiranih hrvatskih državljana prvom dozom, uključujući i zainteresirane za treću i booster dozu, u vremenu od 8 do 12 sati. U četvrtak 4. studenog organizirano je cijepljenje svih zainteresiranih hrvatskih državljana prvom dozom, uključujući zainteresirane za treću i booster dozu u vremenu od 8 do 11 sati. Strani državljani mogu se cijepiti u vremenu od 11 do 12 sati. Cijepljenje će se obavljati cjepivima Pfizer, Johnson & Johnson i Moderna.
Obiteljski liječnici moraju kontaktirati sve pacijente starije od 65 godina koji se nisu cijepili. Ako ne uspiju telefonski, onda u roku od 30 dana moraju s patronažnom sestrom do njihovih domova i ako su voljni cijepiti ih. Obiteljski liječnici i bez toga su, kažu, preopterećeni, a osobito sada kada je počelo i cijepljenje za gripu. Ivana Smilović. Ministar Beroš je rekao svoje. Obiteljski liječnici imaju 15 radnih dana za pozive pacijentima starijima od 65 godina koji se nisu cijepili. Ako ih ne uspiju dobiti, onda ih moraju obići zajedno s patronažnom sestrom. I ako su voljni, cijepiti ih. Šta ja znam je li u redu. Nije u redu ni ovako da ne možemo kad se razbolimo doći do bolnice. A to bi se lako moglo brzo dogoditi. Pa ćemo onda se naći u nevolji i onda će se trebati znalaziti, ja ne znam kakva rješenja. Gdje će nastaviti da ležimo? Pa mislim da nije u redu, da bi isto trebalo da svak odluči o sebi i o svome zdravlju, mislim, bez ikakvog pritiska. Malo su krivi pacijenti, a malo su krivi i doktori, znači svak pomalo. Evo recimo jedan primjer, ja sam se cijepio, ali ja sam zvao doktoricu, nije ona mene. Jednom jedinom rečenicom, užas kao i mnogo drugih stvari. A užas je otprilike ono što su osjetili obiteljski liječnici kad su čuli za ovu odluku. Mi smo to praktički već sve odradili, dakle zvali smo sve pacijente, pocijepili sve te pacijente, 90% cijepljenih je cijepljeno preko timova obiteljske medicine i na neki način i ovo što se uspjelo pocijepiti ljudi, pocijepilo se samo zaslugama timova liječnika obiteljske medicine koji su ponovo se uzvali, dakle, svakoga pacijenta. Ovakva odluka predstavlja još jedan teret na leđima liječnika, koji su inače opterećeni, što ne smatraju samo oni, već i pacijenti. Pa jesu, sa svim još im stavi to na teret, mislim da je to stvarno previše. Generalno gledajući jesu, pogotovo i što se bave pulmologijom, COVID-om i tim stvari. Ha, ovi drugi su, znate kako, kad može crta, kad ne može rad. Dobro ste procijenili, ja sam prošao davno 65, a druga stvar je, mislim da koliko je to opterećenje veliko za te ljude, ja ne znam, hoće li oni imati vremena za nas, to je pitanje. Mislim da je to za nja isto prenaporno, jer treba ipak 30-40 pacijenata za jedan dan, drugi dan. Mislim da bi se to moglo drugačije regulirati. No čini se da drugačije regulacije neće biti, a to je samo jedan u nizu poslova koji ovih dana čekaju obiteljske liječnike. Nama sad počinje cijepljenje protiv gripe, intenzivirani su punktovi za cijepljenje protiv korone na kojima sudjelujemo, zatrpani su administracijom, jednostavno na neki način je to, dakle, nemoguća misija, a s druge strane naš posao nije nagovarati pacijente na cijepljenje, oni koji su se htjeli cijepiti su se do sada i pocijepili. Liječnici obiteljske medicine naglašavaju da ministar očito ne shvaća da za obaviti jedan takav razgovor treba 5 do 10 minuta, a time se gubi dragocjeno vrijeme u kojem njihov svakodnevni posao i pacijenti padaju u drugi plan. Sindikat policijskih službenika na čelu s Marijem Puškarićem navodno je objavio na službenim internetskim stranicama kako je načelnik PGP-a Gruda Matko Klarić snimljen kako kroz šumu unosi kutiju iz Bosne i Hercegovine. Navodno prema Klarićevim riječima ambalaže od napitka koje je popio s kolegama iz Trebinja. O ovim se napisima oglasio putem priopćenja Klarićev odvjetnik Dario Obradović, koji je sve demantirao i nazvao medijskim pritiskom. Zašto zna Mija Josipović. Načelnik postaje graničnog prijelaza Gruda Matko Klarić navodno je počinio prekršaj prelaska preko granice i to u službenoj uniformi. Nedugo nakon objave ove vijesti na stranicama sindikata policijskih službenika oglasio se i Klarićev odvjetnik koji smatra kako je ovdje riječ tek o medijskoj hajci uoči ponovnog suđenja. Posebno bismo naglasili da se ne radi o nikakvoj tajnoj snimci, niti šumi kao niti o tajnoj kameri, već se radilo o redovnom sastanku na graničnoj crti u neposrednoj blizini nadzornih kamera koje je rasporedio upravo načelnik Klarić. Na tu graničnu crtu se dolazi kolnikom, te se i na prethodnim sastancima na snimkama jasno vidi mala kartonska kutija sa plastičnom ambalažom od kave. Ovdje se radilo o redovnim sastancima za koje je prethodno ishodovana suglasnost službe za granicu i policijske uprave. No i sindikata policijskih službenika smatraju kako je očitovanje u najmanju ruku smiješno.
Sasvim je neživotno i doista smiješno da je takav navod načelnika i njegovog pomoćnika uvažen, kako od vaše strane, tako i od strane službe za unutarnju kontrolu MUP-a. Pa se samo može zaključiti da svaki građanin, a osobito policajac u policijskoj odori, može prelaziti državnu granicu gdje ga je volja i prenositi stvari preko državne granice na identičan način, izbjegavajući time graničnu kontrolu, ali pod uvjetom da ih sakrije u kartonsku kutiju i zasigurno nakon toga neće biti procesuiran. Poznato je kako je krajem siječnja nakon suđenja Klarića za seksualno uznemiravanje policijskih djelatnica Policijska uprava Dubrovačko-neretvanska postupila prema odluci suda u Splitu da Klarića smijene s dužnosti. Temeljem takve odluke koja je nepravomoćna i prvostupanjska, načelnik policijske uprave donio je odluku da se gospodina Klarića udalji iz službe do pravomoćnosti te odluke. Krajem lipnja drugostupanjski sud MUP-a u Zagrebu prihvatio je žalbu bivšeg načelnika postaje granične policije Gruda i suđenje je krenulo ispočetka. Upravo zbog novog suđenja se i vrši medijski pritisak na Klarića, smatra njegov odvjetnik. Na komunalne probleme u gradu nije teško naići. Stanovnici Gorice otkrili su našoj Miji Josipović što ih najviše smeta. Autobus, čistoća što sad ti znam na brzinu, puno smeća svuđe. Mislim da nemamo mi onog nekog redovnog čistača. Što. Bus bi htjeli da nam se vrati kao što je bio i prije, bus. Jer ovo što, ništa nam to ne odgovara, ono, jadno je nekako, ne znam. Pa najveći problem je parking. Najveći problem je parking. Punktovi za smeće postoje, nismo primijetili da, ja barem nisam primijetila da je tu neki problem, ali parking je problem veliki. Jedino je ta povezanost autobusom nedovoljna, a drugo ne znam. A čujte da ta linija jedan broj dva, da se normalno uspostavi i da normalno ljudi funkcioniraju, da normalno mogu ići na Medarevo, izgrada i tako dalje. Ima i starih i nemoćnih ljudi. Sad ja idem u jednu posjetu, ali idem od okružnog pješke, razumijete? To puno znači za jednog penzionera koji ima 64 godine i koji je invalidna osoba, 80% invalid. Ali kad nosiš penzu, vrlo je teško. Na vaša pitanja nadležni odgovaraju sutra ujutro u emisiji Rita Mjeseni. A pred poduzetnicima je još jedna duga i neizvjesna zima. Ispred udruge Glas poduzetnika, koordinatorica za Dubrovačko-neretvansku županiju Vesna Lukić komentira proteklu sezonu, stanje s povremenim prijevoznicima i posljedice mjera stožera civilne zaštite. Pogledajte još jednu emisiju na dnevnoj bazi odmah nakon vijesti. Ono što je Glas poduzetnika od samih početaka stalno ističe da bi nama bilo neusporedivo lakše kad bi se znači te ekonomske mjere išle u korak sa epidemiološkim mjerama i kad ne bi bile promjene doslovno unutar 24 sata. Turistički listopad u Dubrovniku je bio odličan. Ostvareno je 56% turističkog prometa u noćenjima i to u odnosu na rekordnu 2019. Prema podacima sustava za prijavu i odjavu turista e-Visitor, u Dubrovniku je u listopadu ove godine ostvareno 51.416 dolazaka i 187.184 noćenja, odnosno 461% više u dolascima te 359% više u noćenjima u odnosu na listopad prošle godine. U odnosu na rekordnu 2019. godinu, u listopadu je ostvareno 56% turističkog prometa u noćenjima. Prema posljednjim podacima sustava za prijavu i odjavu turista e-Visitor, trenutno u Dubrovniku boravi 3.881 turist, a najviše ih je iz Ujedinjenog Kraljevstva, Hrvatske, Francuske, Njemačke i SAD-a. Očekuje se i nastavak povećanog turističkog prometa početkom studenog, obzirom da su mnogi avioprijevoznici produžili letenje i u prvom tjednu zimske sezone, kada će nas povezivati s Londonom, Barcelonom, Parizom, Minhenom te Istanbulom.
Tijekom zimske sezone Dubrovnik će biti povezan s Barcelonom jedan put tjedno i s Istanbulom dva puta tjedno, te redovnim domaćim letovima sa Zagrebom. Stigli smo do sporta. Košarkaši Dubrovnika ovog su vikenda došli do četvrte pobjede u ovoj sezoni i to treće u nizu. Svladali su momčad Kaštela u samom finišu susreta. Sezona je ovo u kojoj love Premier ligu, o čemu je bilo govora sinoć u sportskoj emisiji Južna tribina. Neloš je omjer dubrovačkih košarkaša nakon šest odigranih kola prve muške lige, četiri pobjede i dva poraza. Posebno je bio zanimljiv posljednji susret protiv Kaštela u kojem su Dubrovčani došli do pobjede u samoj završnici susreta. Za konačnih 86-84 pogodio je Petar Dubelj. Nakon pobjede lijepo šta vidjeti gospodino polje puno energije u završnici. Stvarno bi nakon lošeg starta nas, nekako je bilo 14-0, pa smo uspjeli vratiti i držati neke egal do kraja. Stvarno napeta završnica i ko si rekao, Dubelj na kraju koš. Koš za plus 2 na, čini mi se, 2 sekunde do kraja. Trener Darko Kunce na raspolaganju osim povratnika Dubelja i Vujičića, ove sezone ima i američkog playmakera Justina McArthura. U klub je i pristigao bek Kristijan Andabaka. Momčad se pomalo posložila, a cilj je jedan. Napadamo Premier ligu. Za sad to izgleda dobro. Malo je slabije krenulo s početka. Negativna skor, ali evo sad 4-2, tako da optimističan sam. Da. No ima se još puno igrati. Idući je izazov u nedjelju u Zagrebu kod Dinama, momčadi koja je upisala 5 pobjeda i 1 poraz. Ekipa s odličnim imenima, jako kvalitetni. Nisu bez veze drugi na tablici, pogotovo što igramo kod njih gore. To će biti sigurno zeznuto, ali nakon 3 pobjede zaredom stvarno, s dobrom atmosferom možemo ići gore i tražiti ništa drugo nego pobjedu. Regularni dio igra se sve do ožujka, nakon čega se formira Liga za ostanak i Liga za prvaka. Cijelu emisiju možete pogledati na našim društvenim mrežama. A u vikendu za nama kompletirano je 13. kolo 3. Hrvatske nogometne lige Južna skupina. Goški je poražen na gostovanju kod Uranije u Baškoj Vodi rezultatom 1-0. Inače, posljednje plasirane momčadi koje je to prva pobjeda ove sezone. Vodeći na tablici dalje je Jadran iz Ploča s 29 bodova, 2 boda manje ima Sloga, a 3 manje Hrvatski Vitez iz Posedarja. Slijedi Neretvanac Opuzen na 4. mjestu, Metkovska Neretva je na 7. dok je Goško 9. U subotu nas očekuje županijski derbi, na Lapadu Gošku stiže Neretvanac. Novi su izazovi pred hrvatskom vaterpolo reprezentacijom. Izabranici Ivice Tucka otputovali su u talijansku Imperiju, gdje će od 19.30 odigrati prijateljski susret protiv Italije u sklopu mini priprema. Tucak na raspolaganju više nema Andra Bušlju, Mara Jokovića, Luku Lončara, tako da će u idućim ciklusima računati na nešto pomlađeniji kadar. Iz redova Juga pozvani su Toni Popadić, Loren Fatović, Marko Žuvela i Hrvoje Benić. A sada je vrijeme za servisne informacije. Ostanite s nama. Zbog potrebe rekonstrukcije trafostanice sutra će doći do prekida u isporuci struje u vremenskom periodu od 8 do 15 sati za naselje Brgat Donji te ulice Brnjine, Lazine na rijeci Rovanj, put do Nantuna Kriletića 20B i 24, te Žitkovići kućni broj 2 do broja 8 u Župi Dubrovačkoj. A zbog potrebe rekonstrukcije srednje naponske mreže u četvrtak će dolaziti do povremenih prekida u isporuci struje u vremenskom periodu od 8 do 16 sati za sljedeće ulice u Župi Dubrovačkoj. Vukovarska od broja 1 do broja 48, Kupari, šetalište doktora Franja Tuđmana od broja 8 do broja 14 i to samo parni brojevi, te put doktora Ante Starčevića do broja 9. Od jučer se plovi po novom plovidbenom redu do Lokruma, priopćili su na Facebook stranici rezervata. Prvi brod za otok je u 10 sati, a posljednji brod s otoka ići će u 16 sati. Cijeli plovidbeni red može se pronaći na internetskoj stranici liberoportal.hr pod rubrikom obavijesti. Dežurna je ljekarna kod zvonika. Uz gradski džir učinit ćemo i džir županijom, slijedi županijski info.
Iz turističke zajednice Ston pozivaju u posjet stonskim zidinama prema zimskom rasporedu. Od 1. studenog do 31. ožujka zidine će se moći posjetiti od 9 do 15 sati. Ponedjeljkom je zatvoreno. U Dubrovniku do 15. studenog traje manifestacija Mjesec hrvatske knjige u Narodnoj knjižnici. Mogu se prodavati ili razmjenjivati knjige. Kroz tjedan se organiziraju mnogi koncerti te predstave. U organizaciji turističke zajednice Orebić početkom prosinca 3. i 4. održat će se Dani otvorenih vrata Peljeških podruma. Izvješća kompanija za 3. kvartal pokazala su da je gospodarstvo amortiziralo probleme s manjkom radnika i poskupljenjem sirovina. Više pogledajte u poslovnim vijestima. Globalne dionice prošli su tjedan opet zaključile s rastom vrijednosti, već 3. za redom. U petak je indeks globalnih dionica bilježio rast od 1,4% na tjednoj razini, te je svega 0,8% bio udaljen od rekordne razine. Na europskim su tržištima svi najvažniji indeksi u petak bilježili rast između 0,4 i 0,9%, preslikavajući na taj način optimizam na azijskim i američkim dioničkim tržištima. Na tokijskoj burzi indeks je ojačao 0,35%, dok su cijene dionica u Šangaju, Južnoj Koreji i Hong Kongu porasle između 0,1 i 0,5%. U Australiji su pak blago pale. Azijske ulagače ohrabrije uspon cijena američkih dionica u četvrtak. Prema analitičarima, pozitivno je na tržište utjecao i podatak da je broj novih zahtjeva za pomoć nezaposlenima pao na najnižu razinu u 19 mjeseci, što ukazuje na daljnja poboljšanja na američkom tržištu rada. Sve više sadržaja ovih dana gledamo dok smo u pokretu, a uvijek na dohvat ruke imate i vašu Libertas televiziju. Naš program i svi njegovi sadržaji dostupni su vam gdje god se nalazili i to na našoj streaming aplikaciji LTV2Go. Libertas televizija prva je u županiji pokrenula televiziju za van. Riječ je o mobilnoj aplikaciji Libertas TV koja se besplatno može preuzeti na App Store-u ili Google Play-u ili skenirati putem QR koda. Na ovoj aplikaciji moguće je uživo pratiti program Libertas televizije kako ne bi propustili svoje omiljene emisije i druge sadržaje gdje god se nalazili. Od našeg informativnog programa do zabavnih i raznolikih emisija. Kroz aplikaciju LTV2Go možete pristupiti rasporedu programa kao i sadržaju kojeg ste možda propustili ili želite ponovno pogledati. Aplikaciju je dovoljno preuzeti te ju otvoriti bilo gdje imate pristup internetu. Koliko će kiša trajati donosimo u vremenskoj prognozi. Danas u većem dijelu zemlje pretežno oblačno, povremeno uz kišu, u Dalmaciji, osobito na jugu, mjestimice moguće i obilniju. Do kraja dana djelomično razvedravanje. Navečer i sljedeće noći ponovno povremeno kiša. Vjetar slab do umjeren jugozapadni, zatim i sjeverozapadni. Najviša dnevna temperatura na Jadranu između 17 i 21 stupanj Celzijevih. Lapad, Gružmo, Košica, Župa, Dubrovačka, Cavtat 18, te Gorica i Gruda 17 stupnjeva Celzijevih. Korčula, Trsteno, Lastovo, Ploče 18, Mljet 17, Ston 16, te Metković 19 stupnjeva Celzijevih. Sutra prije podne djelomice sunčano i uglavnom suho, zatim na oblačenje sa zapada. Na oblačenje i kiša proširit će se na cijelu zemlju do kraja dana. Lokalno će biti obilne oborine, osobito na Jadranu i u predjelima. Na moru jako jugo i južni vjetar ponegdje s olujnim udarima. Biometeorološke prilike će još u prvom dijelu dana biti nepovoljne, ali će tijekom dana s odmicanjem frontalnog sustava istočnije od naših krajeva nepovoljan utjecaj slabiti. Tegobe će također tijekom dana oslabiti i dalje se savjetuje izbjegavanje suvišnih napora. Hrvatska i Dubrovnik imaju novog milijunaša. U igri Bingo 1590 pogođen je Bingo 36 od 2 milijuna i 200 tisuća kuna. Sretni dobitnik listić je uplatio na kiosku na adresi Kralja Tomislava BB.
Mi mu čestitamo, a naša Mirela Zijadić donosi vaše čestitke kao i odgovore što biste prvo uradili da dobijete milijune na lutriji. Rijetkost je da je sretni dobitnik upravo iz Dubrovnika, a dobitak je ovaj put, komentiraju građani, uistinu završio u pravim rukama. Sretni dobitnik je podstanar i djelatnik Luke Dubrovnik. Blago njemu, volio bi da sam ja, ali hvala Bogu, neka ta čovjek uživa ili žena, gospođa, ne znam ko je. A drugo taj koji je dobio, eto, sa srećom, pa nek radi što je najpametnije. Samo da ne bude svađa, da mu ne dođe familija, da ne bude rata. Dubrovčani su sretni što je glavni zgoditak dobio njihov sugrađanin. Evo što bi učinili da su na njegovom mjestu. Možda bih pošao na Bali, ali prije toga bih sigurno pola od toga iznosa regalo društvu za zaštitu životinja, malih kućaka, lijepih mačića i ostalih beštija. A što bi ja učinio s tim novcima? Pa učinio bi dosta. Pomogu bi prvo jednim beštijama, otvorili bi azil i za mačke i za kućke, a ostalo bi čak vidio ako je bilo para pomoći i umirovljenicima kojima najviše potrebna pomoć. I to je to. A nešto bi ostavio sebi, jel? Da ima nija do kraja života. Ali većinu bi podijelio. Neki bi se potrudili i napravili plan da nam što više mladih ostane u gradu, dok bi neki nastavili život po starom. Pa ono što bi sigurno napravila je nekakav dobar plan da ostanu nam mladi ljudi u gradu, da se zadrže. Da li je to stvaranje nekakvog boljega, nekakve bolje pozicije kreativnih industrija, bilo čega, ali nekakav način, evo, da ovaj grad učinimo ponovno onim gradom koji je bio u našoj prošlosti, s kojim se danas dičimo. Naš sugrađan je osvojio 2.200.000 kuna. Što biste vi učinili u tom slučaju? Pa vrlo vjerojatno pošao na ribanje, koji bez 2.000.000 kuna. Ma nema ništa posebno, sada razmišljam. Kupio vješke možda malo više. No koliki god iznos osvojili u igrama na sreću, država uzima svoj dio upravo iz razloga jer su to igre na sreću, pa tako na dobitak veći od 500.000 kuna država uzima 30% od iznosa. Ma dobro, to je suđeno u svijetu da država uzima puno i to smatram da je okej. Ne vidim tu ništa loše jer i u Americi suđeno na zapadu, država od toga živi, jel? To je normalno. Po meni to je okej, ništa strašno. Pa uzimaju nam i od plaća, tako da me to ne iznenađuje. Nisam baš u tome stručna, ali s obzirom kakva nam je situacija, ako je neko dobio igre na sreću, neka malo usreći i ovo ostalo nas naroda, barem na takav način. Sretnom dobitniku još jednom čestitamo i želimo mu da pametno potroši osvojeni iznos od 2.200.000 kuna. Bilo je to sve u vijestima. Pred poduzetnicima je još jedna duga i neizvjesna zima. O izazovima i što bi trebali vladajući pod hitno učiniti kako bi je poduzetnici preživjeli, uskoro pričamo u emisiji Na dnevnoj bazi. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.